Idemo uživo do Ukrajine. U Lavovu sve prati Branimir Zekić. Dakle, dan se bliži kraju, Brane. Kako je protekao i gdje se trenutno vode najžešće borbe? Saša, od kad su ruske trupe prije otprilike tjedan dana napustile Kijevsku regiju i krenule se pregrupirati prema istoku, danas su zabilježeni najveći napadi u tome području. Najviše stradava grad Harkiv na sjeveru istoku, drugi po veličini grad u Ukrajini. Međutim, da se sprema velika ruska invazija, svjedoči podatak da se sada više ne poziva na evakuaciju samo stanovnike Donbasa. Naime, danas je i gradonačelnik Dnjipra, grada u centralno-istočnoj Rusiji, preko videolinka pozvao da se odmah evakuiraju žene, djeca i stariji građani, jer se u narednom razdoblju očekuje veće pregrupiranje ruskih snaga prema istoku i to je zapravo dio onoga strateškog plana i druge faze rata u kojemu bi Rusija išla prema potpunom osvajanju Donbasa nakon što je njegove značajne dijelove osvojila u ratu 2014. godine. Nije bilo napada samo na sjeveru u Harkivu. Dogodio se i jedan napad na skladište nafte u Zaporižju, zatim u Mikolajevu na jugu. Također su gađali naftne strateške ciljeve za koje ruska vojska vjeruje da ih Ukrajinci koriste za svoje vojne snage. Dakle, sve govori da tim strateškim ciljanim napadima Rusija se priprema za jedan veći napad na istok. Jedno veliko težište borbe, ali i ogromne humanitarne krize i dalje je Mariupolj. Ruske snage jutro su izjavile da su zauzele centar Mariupolja, da tamo gotovo više nema borbi, da su istisnule ukrajinske snage iz centra i da je sada težište borbe u Mariupoljskoj luci i industrijskoj zoni. Međutim, Ukrajinci to negiraju. Savjetnik predsjednika Zelenskog danas je kazao da je stanje na Mariupoljskom bojištu teško, ali da ukrajinska vojska i dalje zapravo uspijeva odoljeti ruskim napadima. Međutim, večeras iz glavnog stožera ukrajinske vojske dolaze informacije da Rusi pregrupiraju nove snage u Mariupolju za jedan još snažniji napad na grad u kojemu je još uvijek više od 150 tisuća civila koji čekaju evakuaciju. Danas je s novinarima razgovarao i glasnogovornik Kremlja Dmitrij Peskov. Pitali su ga zbog čega Rusija vodi tako nesmiljeni rat u Mariupolju svim mogućim sredstvima. Ako su govorili da im je motiv samo osigurati sigurnost, Peskov nije izravno odgovorio. Kazao je da se bore protiv nacionalističkih brigada i da vjeruju da će uskoro osvojiti i taj grad. Prema posljednjim podacima Ukrajinskog ministarstva obrane, do sad je u ratu poginulo 18.900 ruskih vojnika. Procjene NATO-a nešto su manje. Oni govore o nekoj brojci od 10 do 15.000 ljudi. Ono što je najvažnije u narednim danima pratiti kako će teći ta druga faza rata dok ukrajinska vlada poziva na evakuaciju iz Donbasa. Hoće li krenuti ta invazija i taj pokušaj Rusije da u potpunosti zauzme regiju Donbasa? Branimir Zekić, uživo iz Ukrajine. Hvala ti puno na svim detaljima.